Sljedeća pojedinačna rasprava bit će poštovanog zastupnika Mire Bulja, izvolite. Hvala lijepo. Evo ovi kasni sate mogu još jednom reći da prvi moj amandman, kolega koji su sad čitali pismo, to valjda znadu udruge, je bio da po prvi put u proračunu Republike Hrvatske se uopće nađe nekakav novac. Evo tu je kolega Đakić, predsjednik HVIDRA-e, tu je gospodin Deur, po prvi put se našao 2016. kad sam sa ureda predsjednika, bivšeg ureda Stipe Mesića, stavio taj, to jest premjestio na udrugu 600.000 kuna, što je beznačajno. Civilne žrtve su zaslužile ovaj zakon, ima 25 godina, 30 godina. Imam prijatelja, rekao sam u početku, izgubio ove noge. Međutim, što je sporno? Evo u mom amandmanu što tražim da se napravi registar, to je da bude vezan registar agresora. Što je sporno? Evo dignite repliku. Što je tu sporno? Kolega, evo sad se čitalo pismo. Ima ništa sporno tu, ministre, državni tajnici. Registar agresora. Što je sporno da oni koji su sa Ukrajine bili javni službenici, podupiratelji njihove četničke vojske koji su to napravili? Meni nije sporno da civilni stradalnici, bilo sa strane koji su bili na području okupiranome, bilo na području Hrvatske o slobodnom teritoriju, da ostvare ovo pravo. Što je tu sporno u ovom amandmanu? Evo, da imamo registar. Jel vama, kolega Piliću, nešto sporno? Bilo šta tu sporno? Da imamo amandman. Da napravimo registar četnika zbog velikosrpske agresije koja je ovo napravila ženama koje ovdje to prate. Tko je za to odgovoran? Je li velikosrpska agresija ili nije? Tako malo prije kolega Šimičević, kako se zove, da ne bi pogriješio i da ne bi uvrijedio, kaže, ma neće tu biti agresora. Pa ko kaže da neće biti agresora? Hrvatsku vladu da je birao narod, Sabor je birao narod, a SDSS je između ostaloga izabrao vladu. A u tom SDSS-u je Stanimirović, koji je imao značajnu ulogu u okupiranom Vukovaru. Značajnu ulogu u tom četničkom pokretu. Vrlo značajnu. On je birao vladu. Između ostalog. A narod je birao zastupnike. Ovaj zakon kasni. I u ovome zakonu samo jedno nedostaje. Registar. Da bude, znači da bude vezan uz ovaj zakon, obaveza da imamo registar agresora. I problem je riješen. Vrlo jednostavno. Ja ne vidim tu problem. Još jednom napomenuo bi da sve žrtve zaslužuju i njihove obitelji pijetitet, zaslužuju da Hrvatska država im se oduži i o tome nema spora. Bez toga pisma i s tim pismom. Jer poznajem te ljude, žrtve civilne stradalnike iz Domovinskog rata. Ili bolje rečeno, od velikosrpske agresije koju često zaboravljamo reći. I ovdje je jednostavno. Jednostavni jedni amandman uz ostale amandmane da se ograniče ljudi koji mogu proći. Ali ovaj je najjednostavnije, moramo pisati. I taj amandman sam osobno dao, registar agresora, velikosrba, i da se ne primjenjuje ovaj zakon na te ljude. Vrlo jednostavno. I problem je riješen.
Mislim, ministre, tu ne bi trebalo biti problema. Po meni. I po ljudima, i po Bogu, i po čovjeku, civilne žrtve to zaslužuju. Ma koje nacionalnosti bile. Mislim da sam sasvim bio jasan. Registar agresora, četnika, koljača, krvnika, uz to što još jednom napominjem da ratnu štetu moraju platiti Srbija. Bez obzira na Orbana, njegovo pozivanje i uvjetovati. Hvala lijepo, imamo jednu repliku poštovanog zastupnika Piletića. Izvolite. Hvala lijepo, potpredsjedniče. Što je sporno, kolega Bulj? Ovo je fotografija starog Grabovca 1991. Kada tim agresorima čiji registar zazivate, nije bilo sveto ni drvo, a kamoli kapela Svetog križa. Tim ulicama, tih dana, u rovu, ne u komoditetu saborske fotelje, bio je Tomo Medved. Što je sporno da čovjek s takvim ratnim iskustvom, koji je 1991. godine bio na svim prvim crtama, od Novske do Kostajnice, predlaže zakon o civilnim žrtvama iz Domovinskog rata, predlažući najbolje u prvom članku, navodeći tko su ti koji su vršili agresiju na Republiku Hrvatsku. Ko su ti koji su Grabovac unakazili do neprepoznatljivosti? Hvala, poštovani zastupnik Bulj. Hvala lijepo, uvažavajući Tomu Medveda, ali nikako podupiratelje iz SDSS-a, Stanimirovića, i uvažavajući ga kao čovjeka i kao branitelja i sve što je dao on i njegova obitelj. Isto to vrijeme, evo, nedugo bit će godišnjica, bio sam u Vrlici kao mlad čovjek u rabatinkama, iste slike. Iste žrtve, još gore žrtve. Žrtve sa posebnim poteškoćama u razvoju, djeca koja su ostavljena u Vrlicu zavodu. Sve sam to gledao svojim očima kao mlad čovjek. I što je Mladić radio? Ali mi mali branitelji, nismo veliki, mali ljudi, smo isto u to vrijeme živjeli s tim ljudima i gledali te slike. Ali četnici moraju imati svoj registar. Mi moramo imati četnike u registru. Veliko Srbe. I to je početak i kraj priče. Ovdje se ne radi o tome, o Tomi Medvedu kao čovjeku. Sada će završno.